Dobar ja, inteligence moj, danas igramo jednu igricu. Ludi crv se vratio i nije dobro. Idemo, legendice, da vidimo šta se ovdje dešava sa ludim crvom. Tako da idemo svi u rad ultra namci like combo. Imamo dva različita rješenja. Ili si ti sam ovdje na ovom svijetu? Ili nismo sami na ovom svijetu, wow. Ok, legendice, ovdje imamo objektiv, to je cilj. Mi smo ludi crv. I nas ljudi ne vole. Mi smo došli na zemlju i želimo da se razmnožimo, da imamo puno crvića i da zauzmemo cijeli svijet. Tako, brzo like combo uradite. Finish him, opalite like svi ako želite još da igramo ovakve igrica. Sada, koristite svoj mouse klik da bi, kako se zove, krijetali se kroz sobu. Okej, okay, već sam svi rekao. Okej, okay, mi sada se... Smo mi ovdje. Aha, imamo ovo. A, palimo, gasimo svjetlo. Ovo je tijelo neko, jel? Juu, mrtvi astronaut! Gdje smo mi? Ja ne vidim nas. Oj, ima nas! Mali! Uga što vrišti? Ok, nije moj takav zvuk, ali sličan. Mi smo mali feti crv! Oh my god, mi smo the fat crv! Fat crv! Ok, gdje možemo sad? Moramo... Aha, možemo... Aaaa, opržio sam se legendice, tako da znam što trebamo gasiti svjetlo i popit se gore onda. Evo ga, vidiš, juh, što se zavigla. Ok, on je upalio svjetlo opet, možemo sad opet gasiti svjetlo. Sad smo gasio svjetlo i tek njega, hehe, patetik plamušane, ubi flash. Jao, što me razmijelja? Oh my god. Plavušan me razlijepi otpod rasvjeta me u sekundi. Tako da, legendice, znam što sad mi trebamo da uradimo. I moramo da se uglazimo u svjetlo, popnemo sa gore, idemo glevo, svirli-virli penjanje. Ok, mi moramo njega pricniti. E sad, šta da radimo, da li... Kako ćemo mi... Ne možemo mi... A, možemo, vidiš! Možemo okolo! Vidiš, ne moramo ga napast, mi smo okolo. Ok, mi smo kako se... Ma, tajni! Ok, imamo desno, imamo lijevo. Gdje ćemo, hajmo desno, da vidimo, medical... centar je desno. Imamo da je lift. Ok, ovdje ne možemo ništa, znači moramo lijevo. Ovdje možemo u WC. Idemo lijevo, vi kako smo tajni! Vi gledamo se, si like za crv ceru, pišite da li želite još dole u komentarima da igramo u igricu i ko vam je najdrži. Ok. Čaka, mi ne možemo... Ok, ovdje nešto smo fulli, vidiš. Ne možemo... Zaključano, treba nam nešto. Nešto... Čekaj, nama nešto treba. Čekaj, stani! Aaa, možda moramo ovdje. Nešto smo... Aaa, moramo se vratiti gore. Nešto smo fulli ovdje, legendice. Aaaa, evo ga ovdje ulazi u ventilaciju. Ali ne možemo ući. Aaaa, možemo ući raft ovo. Vidiš. Hehe. Brzo. Idemo u ventilaciju. I'm out. Gdje je viglase, cep, crv. Imamo lijevo, desno, idemo lijevo. Ne znam što je. Viglase, debeli crv. Brzo like za crva debelog. Oh my god, šta je ovo, ovo s neki... Oh my god, valja ući ovdje izaći na... Ok, šta smo ovdje? Sad se okrenem ovo, može ući ovdje. O, odmah iz prve sam prešao, what? Kako cera to pređe, brzo like za ceru, zašto je brzo prelazi ove stvari. What? Oh my god, on pupsa! On pupsi! Oh my god, morat ćemo jednog čovjeka razmijeljat. Ima li šta ovdje se? Možda. Okej, jao što me razmijeljao dogledalo, rasjeta me u 1000 komadića, oh my god, šta je ovo bilo? Jedan cerat, feci crv. Okej, mi moramo nekako da njega, u njega... Ako kliknem, oh my god, ne smijem kliknem na ovo, ja sam mislio kliknem na njega da će nešto drugo biti, ali ne, on me razmijeći, što ljud? Nisam ja kriv što... Oh my god, moramo da nešto kako se zove onaj... Nešto je drugo treba da se uradi. Čekaj, šta možemo još ovdje pritiskati? A, možemo ključati vrata! Oh my god, ja mislim da moram, znam šta trebam da uradim. On zaključava stalno vrata, ja ću slučaj pritisnuti to i sad uletu šolju. Oh my god, upao sam u njegova govna. What? Smrti, jadan crv cera, dobro nije umru od smrada. Oh my god, ako je sad ono što ću ja, mislim da će se desiti, da ću ja njemu ući u buti. I da ću ga rasjetat iz... Eee, uledim u guzu! I rasjetat ćemo ga, okej, ali...
Ovo da njima tvrdu stolicu možda. Opet njima tvrdu stolicu kad sam ja ušao blizu. Oh my god. Oh my god. Oh wow, wow, uracječe. Kaže, naprijedili smo, sad možemo da plijemo otrovno nešto, neki podriguše. Oh my god, Wiener mi je ovdje ispo. Ne želim da vidim to, bježmo odavde. Wow, vidim sad kako izgledam, ko krastavac, čuje neko krastavac. Ko onaj, kako se zove, kušternaka, kuskakavac, šta sam već. Okej, sad smo izašli iz WC-a, zatvore ova vrata. Nemoj da neko uđe da vidi tamo šta se sve desilo. Bolje nemoj tu ulaziti tamo, prvo što se ovaj skakio, smrdi. Nije, nemoj tu ulaziti tamo, smrdi kakio čovjek. Nešto sam ja njega ubio. A, čekaj, ne, stan, vrat se nazad, moram onog. Sad ja mislim da možda sam sad dovoljno jak, da mogu onog ubiti. Uf, to hrče, šta je ovo? Da li ovog sad plavušana mogu ubiti? Plavušan jak, nagazi me, prošli put razmijelja me. Uf, to ga pljunu. Pot je glavnja, koga si? Okej, ovaj, okej, sad smo uzeli njegovu karcu. Okej, Thompson, I'm sorry buddy, ali ja ću tebe njam njam. Ej, jedem ga, what? Juu, što kamljacka, okej, moramo ovdje da izaberemo, možemo izabrati između ove dva, znači. Između ova dvije vrste u koju ćemo se razviti. Okej, idemo imamo ovo, hobotnica naka. O, acid evolution. Kaj, tu je neke otrovne, kao neke kiseline jake, koja topi kroz sve organske materijale i većinu metala. A ovo, ovdje imamo big head. Ovo imamo okto vanzemoljac i ovo je velika glava moljac, glamoljac. Ok, legendice, ova ima neke kao, ima neke kinetičke nešto, osobnosti, može manipulsat ljudima i misli. I onda mogu oni raditi što oni hoće, idemo prvo okto u hobot. Ode, Vigi, ode, vanze hobotnica. Vanza hobotnica, idemo desno lijevo, ne idemo lijevo, oh my god, vanza hobotnica. Da vidimo što ovdje imamo. Okej, ovdje radi ova luda žena. Okej, ne možemo ovdje proći, a možemo. Imamo sad karcu. Idemo, vidimo se gospođo, sreće pa me ne vidiš, čorava gospođa. Okej, gospođa ima big boobs. Okej, Joj, ultra dinamične podriguše, šta je ovo? Ušao sam u ventilaciju. Sad sam ušao u ventilaciju. Kako je ovo ultra namšta podriguša? Okej, okay, nemam karticu ovdje. Okej, okay, možemo ući ovdje. Što će njega vrlo jednostavno plunuti? Jau, što ga izjede? Oh my god, rasjeta se. Uzao sam njegov karticu. What? Oh my god, legendice, vidite ovo. Vidite, ja sam uzao noge. Vidite, hoda, ne mogu da vjerujem kakav sam ja vanzemaljac najjači. Ok, sad njegu mu karcu iskoristi, vjerovatno. La, stavi ruke u džepove. Ej, ja sam novi. 6 sati kasni, šta se desilo? Šta se ovo sad desilo? Oh my god, kontam, šta se sve izdešava? Wow, razmnožili smo se! Ultradinamično razmnožavanje! Vidite koliko imaju crvića! Oh my god, da vidite mene samo stavio ruke u džepove. Opet jel taj klegence, oh my god, za ovo. Idemo sad i zabiremo drugi, onog drugog, kako se drugu evoluciju, što se tiče ovoga vanzemaljca. Okej, legence, evo me sada kod plavušana opet, sada ćemo izabrat glavonja moljca. De glava moljac, vanze glava, vanze glavonja. Kako je smiješan, vidi tam glavuše kolika je. Ja sam glavonja. Okej, okay. Sad mi možemo manipulsat sa ljudima, znači mi možemo možda ovu gospođu manipulsat. Oh yeah, gospođo, dođite, otvorite mi vrata, brzo, dolazi. Oh yeah, tako je, super se to uradilo. Što možemo sad, klekni gospođo. Okej, okay, možemo sad šta, kako da ubijem, ljud, kako da ubijem. Možemo slučati ovo. E, super se može to. Ne možemo ništa ovdje. What the lebugili! Gdje je ženska glavo? Ode stvarno niz ulicu glava. Oh my god, jadna žena. Ubio sam je, ništa ja ode glavu. Ne možda ode za njenom glavom, gdje je glava? Jeste vidjeli slučajno, gospođo? Jel prošla ovdje jedna, kako se zove, plava glava da se kolutala? Wow, okej, okay, ovaj mi ubacio lasere, ne kontam.
Sad ne možemo ovdje proći, jel tako? Možemo li proći? Možemo na njega krenuti. A, kaže, ne možemo. Okej, okay, trenutno smo preslabi. Da bi pojačali se, moramo evolvirat. Moramo biti još jači. Kako ću evolvirat? Oh my god, glavanja cijera. Nije dobro, it's not good, buddy. Feel like, regenice, sreće, ako želite još. Wow! Ušao sam u njeno tijelo. Oh my god. Okej, sad znam šta se desilo, legendice. Sad ja imam njeno tijelo. Oh my god, glavanja cijela ima tri oka. Kako sam ružan zombi. Mislim, od zemaljac nisam zombi. Oh my god, šta je bilo od ludog crva se? Možemo sad. Oh my god, natjerali smo svojim očima da on uđe u lasere. Izgorio je. Okej, kako ću ja sad? Ja ne smijem. Kako? Aj, evo ruke. Uzijeli smo njegovu ruku i samo kako su iskontrolisali i stavili je na ovo, kako se zove, ovaj notisak, ruku. I sad možemo proći, vrlo jednostavno, wow. Ok, gdje smo sad mi? Ovdje je zaključeno. Aha, imamo karticu od ovoga sada. Možemo da uđemo ovdje. Gdje mi idemo sada? Ja ne znam gdje smo sad. Gdje smo? Evo ga, 6 sati, sad se radimo ultradinamično razmnožavanje. Viglaj se cijera, come on moji mali crvići, idite, svi otvojite ovaj svijet, tako je. Yes, legendice, prešli smo, to je to, jao kako cool ovo, šta je ovo legendice. Tako, ako želite još ove igrice, ima još ovih kako se zove ludi crvića, i ako želite da nastavim, ja ću nastaviti, tako da opalite like, zaprate me Trovo gdje svaki dan live streamam, brzo Trovo, Cerix, imate link u deskripciji, na Instagram Cerix2x, na TikTok Cerix. I brzo, još jednom like i pišite komentare i recite da želite da igram ovu igricu i pišite koji vam je najdraži form ove, kako se zove, u šta vi volite da se pretvori u ludi crvić. Vidimo se, legendice, ćao! Oh my god, ludi crvić back!